U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine moj i Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje prisutan, da me vidiš, da me čuješ. Smjerno ti se klanjam, molim te za oproštenje mojih grijeha i za milost, da ovo vrijeme molitve održim tako da mi donese plod. Mariju, moje prečista majko, Sveti Josipe, moj oče i gospodaru, moj anđeli čuvaru, zagovarajte me. Sada je zadnje meditacije ove duhovne obnove i mi želimo prije svega se zahvaliti Gospodinu za sve milosti koje smo primili tijekom ovih dana. Mislim da nam je bilo lijepo, sretni smo, zahvalni Gospodinu, molili smo, sunčali smo svoju dušu i sigurno da smo dobili nove snage, nove energije i nitko neće nas oduzimati. Ovo vrijeme koje smo proveli zajedno s Gospodinom. Mogli smo sigurno dobiti puno oprosta. Kada osoba čini duhovne vježbe od barem 3 dana, to je potpuno oprost. Plus krunica, križni put, molitva pred presvetim. Toliko prilike za platiti naše dugove prema Gospodinu. Trebamo se zahvaliti. Sada idemo dalje, jer naš život je ići dalje, idemo uvijek naprijed. Gospodin nije nas pozvao da da nas stavi u nekom muzeju, nego pozvao nas je da nas šalje. To znači, Gospodin nije nas pozvao zbog onoga što smo mi bili prije, nego radi onoga što trebamo biti u budućnosti. I zbog toga sada dolazi važno vrijeme nakon ove duhovne obnove. Mi želimo ići u praksu. Duhovna obnova je više kao neka teorija, sada je praksa. I praksa je važna. To znači, nije dovoljno teorizirati, onda trebamo se boriti svaki dan, trebamo prakticirati, molimo Gospodina za pomoć. Jako je važno biti sigurni kako Gospodin je s nama. Jednoga dana uđe u lađu, on i učenici njegovi. I reče im, prijeđi mu na onu stranu jezera. I otisnuše se. Dok su plovili, on zaspa. Ispusti se oluje na jezeru, voda stane nadirati, te bijahu u pogibli. Oni pristupiše i probudiše ga, govoreći, učitelju, propadosmo. On se probudi, zaprijeti vjetru i valovlju, i oni se smire, te naste utiha. A on će im, gdje vam je vjera? Jer oni su bili prestrašeni. To smo mi. I ovo prijeđimo na onu stranu, na drugu stranu jezera, to je naš život. Gospodin putuje s nama u lađi. I on je tu da nas čuva i zaštiti. Iako ponekad izgleda da spava, ipak on nas spašava. I zbog toga ne smijemo nikada biti malo vjerni, ne smijemo se prestrašiti. Gospodin je s nama. I kada ne vidimo ili kada izgleda da oluja je snažna, Gospodin je s nama.
Mislim da to je nešto jako bitno i Gospodin će nama pomoći. I sigurno da će nas blagosloviti, da će nam dati puno milosti, sve potrebne milosti. U olujama života nismo sami. I to je dobro još jedan put podsjetiti se sada na kraju duhovne obnove. Kaže još sveti Luka, danas je blagdan svetoga Luka. Nakon toga odredi Gospodin drugih 72 učenika i posla ih po dva pred sobom u svaki grad i u svakom mjestu kamo je kanio doći. Isus posla učenike po dva, jer dvije su zapovjedi. Ljubiti Boga iznad svega, ljubiti svoje bližnje kao sebe samoga, kao što Isus nas je ljubio. Onda u našem putovanju kroz život trebamo imati uvijek ove zapovjedi pred očima. Govorio im je, žetve je velike, ali radnike malo. Molite dakle Gospodara žetve da radnike pošalje u žetvu svoju. Molitva je važna. Žetva je velika. Radnike malo. To je jedan poticaj da mi se prijavimo za biti radnici u ovoj žetvi. To je jedan poticaj da mi koji smo već radnici, jer Gospodin nas je pozvao i poslao da idemo raditi u vinogradu, da mi više radimo. Da učinimo više apostolata. Ali nemojmo zaboraviti kako raditi u vinogradu Gospodnjem, prije svega znači biti s Gospodinom. I zbog toga najprije molite, kaže Isus, molite dakle Gospodara žetve. Naša prva obaveza je uvijek molitva. Ja bih rekao, svaki dan naša prva obaveza je moliti. I zbog toga pokušavamo pretvoriti u molitvu sve što radimo. Može biti posao, može biti obitelj, može biti bilo što. Idite. Sad je vrijeme da idemo, to znači naš kršćanski poziv nije da ostanemo, nego da idemo. I da velikodušno sijemo radost i mir oko sebe. Da sijemo Božju riječ oko sebe. Da tu gdje jesmo budimo sol zemlje, svjetlost svijeta. U koju god kuću uđete, najprije recite mir kući ovoj. I to je ono što mi trebamo biti, sijači mira i radosti, kako smo rekli malo prije. Naš apostolat je u istinu pomiriti ljude s Bogom, pomiriti ljude međusobno, dati mir drugima. Mir je plod molitve, mir je plod duhovne borbe, duhovnog života, zajedništva s Gospodinom. Onda znamo kako učenici su išli, su sigurno puno radili, ali vratiše se radosni, govoreći, Gospodine, i zlodusi nam se pokoravaju na Tvoje ime. A on im reče, promatrah Sotonu, kako poput munje s neba pade. Evo, dao sam vlast da gazite po zmijama i štipavcima i po svoj sili neprijateljevoj i ništa vam neće naškoditi. Što ovo znači? Sotona
kako poput munje s neba pade. Može biti kako u istinu pade, izgubi svoju moć. A također može biti jedan poticaj za razmišljati kako Sotona nije zadovoljan s nama. On će se umiješati, on će napadati, on će pokušati smetati dobro što mi učinimo. Ali, evo, dao sam vama vlast da gazite po zmijama. Što više budemo zajedno s Marijom, lakše će biti gaziti po zmijama. Jer on gazi zmiju. Ništa vam neće naškoditi. Kako je lijepo slušati ovo obećanje. Nismo mi željezni. I pravednik padne 7 puta na dan. Ali lijepo je slušati kako Gospodin je s nama. Pa da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni, jer s tim štapom Gospodin istjera vuka. Đavla. Ali ne radujte se što vam se duhovi pokoravaju, nego radujte se što su vam imena zapisana na nebesima. To je ono što je bitno. To je ono što je važno. Možda nije toliko važno doživjeti uspjeh ovdje na zemlji. Naš uspjeh je naša vjernost Gospodinu. Kako je rekao sveti Jozemarija. Radujte se i kličite. Plaće vaše na nebesima će biti jako velike. Čeka vas velike plaće na nebesima. Nemojmo to zaboraviti. Jer to je ono što je definitivno. Sve ostalo ovdje na zemlji prolazi. I zbog toga uvijek srce gore i pogled prema gore, prema Isusu, prema Bogu. U taj isti čas uskliknu Isus u Duhu Svetom. Slavim te, Oče, Gospodaru neba i zemlje, što si ovo sakro od mudrih i umnih, a objavio malenima. Da, Oče, tako se tebi svidjelo. Zašto smo mi tu? Zašto je Bog nas izabrao? Ovdje je odgovor. Zato što njemu se svidjelo. Trebamo se zahvaliti Gospodinu. Trebamo se zahvaliti Gospodinu i moliti da on nas blagoslovi, da nas čuva, da nas vodi, da nas prati, da nas ohrabri. Nemojmo dopuštati da tuga ili žalost je saveznica neprijatelja naše duše. Nemojmo dopuštati da malo dušje dolazi ili ulazi. Može dolaziti, ali ne smijemo primiti u kući, u duši. Trebamo se boriti. Tada se okrene učenicima pa im nasamo reče: blago očima koji gledaju što vi gledate. Kažem vam, mnogi su proroci i kraljevi htjeli vidjeti što vi gledate, ali nisu vidjeli. I čuti što vi slušate, ali nisu čuli. Blago vama. Blago vama, to znači vi ste sretnici. Trebamo se zahvaliti Gospodinu i u istinu misliti kako mogu ja se zahvaliti Gospodinu. U sličnoj situaciji apostoli se vrate i ispripovijede što su učinili. Isus ih povede sa sobom i povuče se na samu
u grad zvani Becajda. Saznalo to mnoštvo, pa pođe za njim. On ih primi, te im govoraše o kraljevstvu Božjem i ozdravljaše sve koji su trebali ozdravljanja. I to je možda odmah jedna indikacija kako možemo mi se zahvaliti Gospodinu. Trebamo biti velikodušni da primamo sve koji su u potrebi. Ne smijemo zatvarati našu dušu ili ispričavati se jer smo umorni ili idemo na odmor. Isus je išao na odmor sa apostolima, ali mnoštvo je došlo i Isus ih primi. I toliko velikodušno da dan je prošao, dan bijaše na izmaku. Pristupe dakle 12 pa mu reknu, otpusti svijet. Neka pođu po okolnim selima i zaseocima da se sklone i nađu jela, jer smo ovdje u pustu kraju. A on im reče, podajte im vi jesti. I to nama govori Gospodin. I mi ne smijemo možda odbijati ovu odgovornost. I mi trebamo podati drugima jesti. Ali mi smo u pustu kraju. Nema isprike. Jer Bogu hvala da zahvaljujući molitvi i druženju s Isusom u našem srcu mi imamo zalihe. Mi možemo u istinu hraniti druge. Mi smo također napunili svoju torbu lijekovima za izliječiti rane drugih ljudi. Mi imamo sredstva da dajemo drugima jesti. Iako u nekom trenutku osjećamo da nismo sposobni, da nismo spremni, oni rekoše, nemamo više od 5 kruhova i 2 ribe, osim da odemo kupiti hrane za sav ovaj narod. A bijaše oko 5000 muškaraca. Na to će on svojim učenicima, posjedajte ih po skupinama, otprilike po 50. I učine tako, sve ih posjedaju. A on uze 5 kruhova i 2 ribe, pogleda na nebu, blagožlovi ih i razlomi, pa davaše učenicima da posluže mnoštvo. I danas Gospodin će nastaviti učiniti čuda i moći ćemo poslužiti mnoštvu. Jeli su i svi se nasitili i od preteklih ulomaka nakupilo se 12 košara. 1 košar za svakog učenika. Ti košari su da jedemo mi, jer vidimo kako Gospodin je sposoban za rješavati sve probleme. Iako mi u nekom trenutku ne znamo što reći, ne znamo što govoriti, ne znamo kako argumentirati, pustimo Duh Sveti. Će nama pomoći. Ne trebamo toliko se brinuti što ćemo reći, jer sam Duh Sveti će staviti nama na usta učinkovite riječi. I posebno će djelovati u duši slušatelja. Jer to je ono što je bitno. Nije tako bitno ono što mi govorimo, nego ono što drugi čuju. Ali mi nemojmo šutjeti. Imajmo inicijativu. Najteže bi bilo ili najlošije da mi se povučemo, da se zatvaramo, da se stidimo, da se sramimo. Imajmo inicijativu. Zaići, posjetiti, pozvati, razgovarati
otvoriti horizonte drugime, nemojmo čekati da drugi dolaze tražiti našu pomoć. Budimo mi kao Isus, koji kada je vidio da ljudi su bili u potrebi, izmučeni kao ovce bez pastira, Isus sažali se nad njima i počinje, kako ovdje govori Evanđelje, poučavati i ozdravljati sve koji su trebali ozdravljanja. Sve. Tako je Isus učinio. Tako trebamo mi i molimo Gospodina da nam pomogne i Gospodin će sigurno nama pomoći. Govoraše svima, hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka danomice uzima križ svoj i neka ide za mnom. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga. A tko izgubi život svoj poradi mene, taj će ga spasiti. Možda u ovim danima mi smo obnovili ovu odluku. Isplati se potrošiti svoj život za Gospodina i za druge. Nemojmo sebično živjeti, nego velikodušno. Nemojmo živjeti sebi, nego Isusu, koji je za nas umru i uskrsnuo i poslao Duha Svetoga točno za omogućiti da mi živimo u ljubavi. Doista, tko se zastidi mene i mojih riječi, toga će se i Sin čovječi stidjeti, kada dođe u slavi svojoj i očevoj i svetih anđela. Sveti Luka samo zadrži ovo. Ali Isus također je rekao, tko se ne zastidi, tko me ispovijede, tko me priznaje, i ja ću se priznati njegovim pred Otcem i anđelima i svetima. Budimo apostoli. Mislim da to je ono što mi prije svega želimo i tražimo od Gospodina i Gospodin će nama pomoći. I budimo ustrajni. Na kraju duhovne obnove uvijek je važno spominjati tu ustrajnost. Nitko tko stavi ruku na plug pa se obazire natrag nije prikladan za kraljevstvo Božje. Povjerimo prošlost Božjem milosrđu, Božjoj milosti. Budućnost njegovoj providnosti. Ali gledajmo naprijed, živimo sadašnji trenutak, gledajmo naprijed. Gospodin nam je oprostio, Gospodin nam je otpustio. Trebamo otpustiti mi sebi i ići naprijed. I Gospodin će sigurno nama pomoći. To mislim da je nešto jako važno. Dok su oni tako putovali, uđe on u jedno selo. Žena neka imenom Marta primi ga u kuću. Imala je sestru koja se zvala Marija. Ona sjede do nogu Gospodinovih i slušaše riječ njegovu. A Marta bjaše sva zauzeta posluživanjem, pa pristupi i reče, Gospodine, zar ne mariš što me sestre samo ostavile posluživati? Reci joj dakle da mi pomogne. Odgovori joj Gospodin, Marte, Marte, brineš se i uznemiruješ za mnogo, a jedno je potrebno. Marija je u istinu izabrala bolji dio koji joj se neće oduzeti. To mislim da je jedan dobar zaključak za našu duhovnu obnovu. I mi želimo izabrati bolji dio. Sigurni da nitko neće nam oduzeti taj dio. Gospodine, ti si dio moj, ti si baština moja. Izaberem tebe i pomozi mi
da se ne brinem i uznemirujem za mnogu, zaboravljajući da jedno je potrebno. Što je potrebno? Da učinimo sve ove stvari što trebamo učiniti s Marijinom duhom ili s Marijinim duhom. Da radimo kao Marte i molimo kao Marije. Da pomirimo ove dvije sestre. Budi zahvalan Gospodinu za veliko dobro koje ti je dao, kada si shvatio kako je samo jedno potrebno, a uz tu zahvalnost ne propuštaj ni jednoga dana molitvu prošnje za one koji to još ne znaju ili nisu shvatili. I dobro, završavamo ove dane. Rekla je sveta Terezija Avilska. Vidjela sam jednu sliku. Bjaše to slike jako izranjenog Krista i tako nabožna da me je, vidjevši je, svu zbunila, vidjevši ga takvog, jer je vjerno prikazivala ono što je prošao zbog nas. Toliko sam požalila, što sam bila tako slabo zahvalna onim ranama, te mi se čini da mi se srce paralo. Pa sam se bacila pokraj njega, snažno roneći suze i moleći ga da mi već jednom dade snage da ga ne vrijeđam. To molimo mi, da nam daje snage da ga ne vrijeđamo i da nam pomogne da mu služimo, da ga ljubimo svaki put više, da vjerno živimo naš kršćanski poziv i da budemo apostoli, najprije u obitelji, to je prvi apostolat, ali onda svugdje koristiti svaku priliku. I ne zaboraviti ovo što Papa Ivan Pavao II je rekao da je karizma opus Dei, apostolat ispovjedi. Potaknuti ljude da idu na ispovjed, jer ispovjed je izvor mira i spokoja za duše. Sveta Marijo, moli za nas. Zahvaljujem ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticaje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim. Marijo, moje prečista majko, Sveti Josipe, moj oče i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me.